Osjećam se dobro u svojoj koži. Misli su mi jasne. Vrijeme radi za mene. Spremno mijenjam uvjerenja za koje uočim da mi ne služe. Lako prenosim ideje iz misli u djela. Moje su akcije inspirirane ciljem kojem težim. Ne borim se sa sobom, nego prihvaćam sebe. Iz pozicije prihvaćanja, promjene koje unosim ne nailaze na otpor. Lako se usklađujem sa svojim odlukama. Svjesno živim u sadašnjem trenutku. Uvijek je sadašnji trenutak. Uvijek je sada. Znam da je patnja znak vezivanja za nešto ili odbijanja nečega. Prihvaćanjem realnosti nestaje otpor. Sagledavam situaciju bez otpora i tada jasno vidim najbolji put. Svoju energiju usmjeravam na rješenje. Neke se situacije riješe i prije nego što ja uočim problem. Volim sinkronicitete. Raduju me moje manifestacije. Znam da tamo gdje držim fokus, tamo ide moja energija. Čime se bavim, to raste. Bavim se stvarima koje mi donose uspjeh. Uspjeh je moje drugo ime. Ja sam jednostavno uspješna osoba. Volim učiti i lako upijam i primjenjujem novo znanje. Imam pozitivan životni stav. Znam da moj pogled na situaciju mijenja situaciju. Tolika je moja moć. Usvajam pozitivan tijek misli. Mijenjam korito svoje rijeke. Uočavam obilje u svom životu, na svakom koraku. Osjećam duboku zahvalnost prema darovima u kojima već uživam. Cijenim svoju sreću. Slavim svoje uspjehe. Podržavam sebe. Opraštam sebi i drugima. Otpuštam teret zamjeranja i idem slobodno dalje. Čuvam svoju energiju. Ne zdvajam nad teškoćama, nego ih riješim ili se naprosto rasplinu pred mojom odlučnošću. Rado vježbam, šetam, gibam svoje tijelo i time održavam svoje zdravlje i svoj duh. Održavam gibkost, jer time čuvam svoju mladost i okretnost. Imam odličan imunitet. Lako zaspim i imam dubok, kvalitetan san. Osjećam se odmorno i puno energije. Ništa mi nije teško. Stvari prihvaćam lagano. Uvijek postoji bolji kut gledanja na stvari i ja ga redovito nađem.
razumijem svoje reakcije i prema sebi se odnosim s ljubavlju i poštovanjem. Ohrabrujem sebe u situacijama kada mi je teško. Moji dominantni osjećaji tvore tkivo mog života, materializiraju se. Osvješćujem svoje osjećaje tijekom dana i svjesno biram misli od kojih se bolje osjećam. Biram bolje, kvalitetnije misli za bolji i kvalitetniji život. Ja biram, u tome je moja moć. Iskreno se zahvaljujem na svakom iskustvu, jer mi je donijelo nove uvide. Vježbam svjesnost i prisutnost u trenutku. Imam čvrsto i snažno tijelo. Korak mi je lak. Povezujem se sa svojom intuicijom. Ja znam što je dobro za mene i to puštam u svoj život. Rado unosim nove rutine u svoj život koje pridonose mom napretku i napretku ljudi oko mene. Volim ljude koji me okružuju. Ne namećem svoje mišljenje drugima i ne dam drugima da mi nameću svoje. Podržavam zdravu diskusiju i razmjenu mišljenja. Otvorena sam osoba. Otvorenog sam uma. Imam stav pobjednika. Živim bogat život. Osjećam se bogato. Primjenjujem naučeno znanje. Promjene u mom životu su spektakularne. Rado postavljam pitanja kada mi nešto nije jasno. Dobro se osjećam u svom tijelu. Ja imam energije za kreiranje svog života. Znam napuniti svoje baterije. Znam se odmoriti, znam što me opušta i uvrštavam to u svoju svakodnevicu. Poštujem svoje odluke i živim u skladu s njima. Biram lakoću. Inspiracija sam ljudima oko sebe i to me raduje. U mom svijetu ima puno ljepote. Uvijek imam dovoljno vremena. Organizacija vremena mi leži. Prirodno sam opuštena osoba. Vrijeme mi nosi odlične stvari. Vjerujem u sebe. Vjerujem u svoje sposobnosti. Lako se usredotočujem na ono što želim. Fokusiram se na ono što je dobro u mom životu. Ja sam svoj najbolji prijatelj. Ja odabirem kako ću se osjećati. Odabirem sreću i zadovoljstvo. Znam i osjećam duboko u sebi da me svemir podržava.
Ja vidim ljepotu ovog svijeta i znam da sam i ja dio te ljepote. Živim ispunjen život.